Bejheki je učinio uslugu imamu Šafiji, ne zna se da je učenik učinio ikada, ili sljedbenik, bolje kazati, nije bio njegov direktni učenik, jer imam Bejheki umro 658. hidžreske godine, to je znači posle imama Buharija na 2,5 stoljeća. On je učinio uslugu imamu Šafiji, kakvu nije učinio niko od sljedbenika svome učitelju. Kako kaže Ebul Meali al-Džuvejni, kaže, sve jedan šafijski učenjak je dužnik imamu Šafiji. Osim, kaže Bejhekija, Šafija je njemu dužnik. Jer je, kaže, pomogao njegov mezheb i to, znači, s argumentima i dokazima. Čak je napisao knjigu o razilaženju između Šafije i Ebu Hanife u 8 tomova, ovolika knjiga. Bez posebne valorizacije. Jedan šejh je radio 3 toma te knjige valorizaciju, kaže da sam nastavio, došla bi 80 tomova. O razilaženju između koga? Ebu Hanife i Šafije, i da pomogne čiji mezheb? O Šafije. On je Šafije. Da pomogne mezheb, on je Šafije. I knjige koje je napisao kao Veliki Sunen, Mali Sunen, Šobol Iman, Delajlu Nubuva, El Hilafijat koji je napisao, El Mebsud, El Etikad, El Ba'su wa Nušur. Odlike imama Šafije imao u 2 toma. Odlike, samo imama Šafije pisao u 2 toma. Odlike svoga imama. I brojna druga djela koja je napisao, rahimehullahu ta'ala. Uglavnom, imam Bejheki kaže i ovaj hadis je ispravan. I ovaj hadis je ispravan. Imam Šafija rekao u svom dijelu Džimaul ilm, kaže, nemoguće je da jedan čovjek obuhvati cijeli sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I time je opravdao sebe, ako kaže zaka za hadis, koga nije čuo nikada, iako je hadis kod Buharije, kod muslima, nakon toga zabilježen vjerodostojnim putevima, ne može jedan čovjek znati cijeli sunnet nikako, kogod da bio. Pa ni Buharije. Imam Buharija je među muhadisima ono što je Ebu Bekr među ashabima. Međutim, ne može i ne zna cijeli sunnet kompletan. To je nemoguće.